Predsjednik Prave Crne Gore Marko Milačić prihvatio je predlog glavnog odbora da bude kandidat na predsjedničkim izborima 15. aprila. Odluku o kandidaturi Milačić je potvrdio na osnivačkom kongresu stranke održanom u Podgorici. Na izborima za predsjednika Crne Gore ova partija će imati svog kandidata za predsjednika, a meni je čast da ću 15. aprila predstaviti pravu Crnu Goru, da ću predstaviti Petrovićevsku i Crnu Goru Marka Miljanova, ali u duhu 21. vijeka. Najmlađa politička stranka u Crnoj Gori već je počela sa kampanjom. Možda ste se ovih dana pitali zbog čega je na bilbordima, ulicama, u novinama osvanulo jedno ćirilično pitanje: što čekaš? Odgovorit ću vam sada. To smo mi iz Prave Crne Gore pitali građanina Crne Gore lično, najličnije: što čekaš više, čovječe? Milačić je kandidaturu prihvatio kako bi se zalagao za mir u regionu, ali i Crnoj Gori, čiji je narod, kako kaže, predugo čekao i pravu vlast i pravu opoziciju. Dosta nam je profesionalnih Srba i profesionalnih Crnogoraca, dosta nam je istrošenih političara, dosta nam je režima, ali dosta nam je i sa jedne strane isključive opozicije, a sa druge strane bezlične opozicije. Milačić je nakon Hazbije Kalača iz stranke Pravde i pomirenja i Gorana Danilovića iz Ujedinjene Crne Gore treći stranački kandidat koji je najavio učešće na predsjedničkim izborima. Prema pisanju portala Vijesti, glavni odbor SDP-a bi na sutrašnjoj sjednici mogao da predloži kandidaturu Draginje Vuksanović.